Dobar dan svima i dobrodošli u video lekciju iz biologije. Moje ime je Ana Razum, a tema današnje video lekcije su organi za glas. Nakon poučavanja moći ćete opisati građu organa za glas, povezati nastajanje govora sa građom organa za glas, usporediti građu glasnica s visinom glasa, te primjenjivati zdrave navike za očuvanje glasnica. Za praćenje ove video lekcije je potrebno pripremiti bilježnicu i olovku. Kada u video lekciji uočite znak pauze, potrebno je zaustaviti video lekciju kako bi zapisali bilješke ili razmislili o odgovoru na postavljeno pitanje, ovisno o ikoni koja se pojavi. Ako vam je pri ruci, dobro bi bilo i da koristite pametni uređaj za skeniranje QR koda za što lakše učenje. Svakodnevno komuniciramo preko telefona, razgovaramo međusobno, pjevamo, te izražavamo različite emocije uzvicima. U ovoj video lekciji ćemo upoznati na koji način nastaje glas, kako se oblikuje govor, te kako životnim navikama pridonosimo zaštiti organa za glas. Za početak stavite na prednji dio vrata dva prsta. Izgovarajte riječi i rečenice. Što osjećate? Pomičite gore dolje prste dok ne odredite točan položaj. Ponovno stavite prste u područje vrata i proizvodite različite glasove, kao na primjer B, Ž, A, E. Što se događa kad šutite? Kada šutimo, ne osjećamo vibracije. Vibracije koje ste osjetili nastaju u grkljanu. Grkljan je smješten u vratu između dušnika i ždrijela na čijem ulazu se nalazi poklopac koji pri gutanju spriječava ulazak hrane u dušnik. Grkljan je građen u obliku hrskavičnog prstena u čijoj se šupljini nalaze glasnice. Glasnice su dvije mišićno vezivne tvorbe prekrivene sluznicom koje proizvode glas. Ispod otvora glasnica je smješten dušnik. Kada govorimo, glasnice se primaknu, a kada šutimo, glasnice se razmaknu. Razmislite na sljedeće pitanje. Koji organ upravlja svim našim funkcijama, pa tako i govorom? Mozak je organ koji upravlja svim funkcijama u organizmu. Tako se i središte za govor nalazi u kori velikog mozga, a upravlja mišićima koji približavaju i udaljavaju glasnice. Kada se glasnice približe, zrak koji struji iz pluća ždrijelom uzrokuje njihovo titrenje čime nastaje zvuk. Zvuk se u samom grkljanu te u nosnoj i usnoj šupljini, a uz pomoć zubiju, jezika i usana oblikuju glas. Spore i velike vibracije uzrokuju duboki glas, a brze i male vibracije uzrokuju visoke tonove. Glasovi se međusobno razlikuju prema jačini, boji i rasponu. Osnovna razlika nastaje zbog različite napetosti glasnica. Vaš je sada zadatak da stanete pred ogledalo i pokušate jasno izgovoriti neke primjere slova, kao što su A, C, O, K, L, B i T. Što pritom uočavate? Kod izgovaranja različitih slova uočili ste različit položaj jezika, usana i zubi. Govor kao skup različitih glasova oblikuje se u usnoj šupljini s pomoć jezika, usana i zubiju te nosne šupljine. Prisjetite se koju visinu tona imaju mala djeca dok govore. Razlikuje li se govor djevojčica i dječaka u najranijoj dobi? Govor dječaka i djevojčica se u najranijoj dobi ne razlikuje. Dječaci i djevojčice imaju istu visinu tona. Što to govori o napetosti glasnica? Što su glasnice zategnutije,
Zrak prolazići preko njih brže zatitra, te glas viši. Mijenja li se glas starenjem? Starenjem glasice gube na elastičnosti, sporije vibriraju, zbog čega glas postaje dublji. Kod dječaka tijekom puberteta zbog rasta dolazi do izbočenja grkljena i produljenja glasnica. Glasnice se izdulje te glas postaje dublji. Kako se naziva promjena glasa kod dječaka u pubertetu? Tu promjenu dubine glasa kod dječaka nazivamo mutiranje. Djevojčice ne prolaze mutiranje, pa glasnice ostaju kraće te im je zbog toga i glas viši. Zašto muškarci imaju dublji glas za razliku od žena? Što su glasice dulje, one sporije titraju te glas postaje dublji. Kod žena su glasice kraće pa one brže titraju. Zato žene imaju viši, a muškarci dublji glas. Govor je iznimna ljudska sposobnost komunikacije. Važna je za normalno funkcioniranje čovjeka u zajednici, te svaki poremećaj utječe na njegov razvoj. Najčešći poremećaj govora su mucanje i rotacizam. Govor koji je karakterističan po ponavljanju dijelova riječi, rečenica ili česti za istekivanjem naziva se mucanje. Dosta česta pojava je poremećen izgovor glasa R, što se naziva rotacizam. Mnogi poremećaji u govoru se razvijaju još u najranijem djetinjstvu. Jedan od razloga je učestalo tepanje male djeci. Tepanje je poremećaj izgovora glasova i riječi. Zato dijalogi s djetetom treba voditi polagano, razgovjetno i gramatički potpuno ispravno, pa će tepanje spontano samo od sebe nestati. Logoped je osoba koja pomaže u prevenciji, otkrivanju te ublažavanju govornih mana. Razmislite, zašto je važno imati dobar izgovor i paziti na dikciju? Pravilno izgovaranje slogova, riječi i rečenica važno je kako bi osoba imala dobar izgovor. Ako osoba ima dobar izgovor, kaže se da ima dobru dikciju. Kada imate što reći, važno je da vas i se sluša. Dobra dikcija tome će svakako pridonijeti. Govorne mane uvelike utežavaju svakodnevnu komunikaciju, te je zbog toga važno da se one i uklone, kako za lakšu komunikaciju kod govornika, tako i za njegovo lakše razumijevanje. Kako poinheli, kojim se inače pune baloni, utječe na promjenu boje glasa? I zašto? Poinheli je 6 puta lakši od zraka i kod udisaja sporije prolazi kroz grkljen, što uzrokuje usporenu vibraciju glasnica, a time i promjenu boje glasa. Pogledajte video na poveznici bit.ly/heliglas ili pomoću QR čitača koda te odgovorite može li samo poinheli uzrokovati promjenu boje glasa. Glasnice su vrlo osjetljive na veliko naprezanje, zadimljen i hladan zrak te različite infekcije grla i dišnih puteva koji ih mogu oštetiti, a posljedica čega je često promukost. Promukost se javlja kao promjena u boji i visini glasa. Jedan od najčešćih uzroka promukosti je prekomjerno vikanje, vrištanje ili glasno pjevanje. Promukost može nastati kao posljedica bolesti poput bakterijske ili virusne upale grkljena. Uzrok promjene glasa često se pojavljuje i zbog pušenja i konzumiranja alkohola. Loš utjecaj na glasnice može imati boravak u zadimljenim prostorijama. Kako možemo sačuvati zdravlje glasnica? Za smanjenje problema sa glasnicama važno je često boraviti na svježem zraku, u prirodi te poznavati pravilnu tehniku disanja. Treba izbjegavati pušenje, alkohol, boravak u blizini pušača, čuvati se od prehlada te paziti da se ne priča preglasno. Provjerite svoje znanje iz današnje lekcije tako da odgovorite na sljedeća pitanja
Odgovore zapišete u bilježnicu te nakon toga provjerite točnost svojih odgovora. Gdje su smještene glasnice? Opišite izgled glasnica. Glasnice su smještene u šupljini grkljena, a imaju oblik dva elastična nabora koji se međusobno približavaju ili udaljavaju. Gdje nastaje zvuk, ali gdje je glas? Kada se glasnice približe, zrak struji ždrijelom te uzrokuje njihovo titrenje čime nastaje zvuk. Zvuk se u samom grkljenu te u nosnoj i usnoj šupljini oblikuje u glas uz pomoć zubiju, usana i jezika. Objasnite što je mutiranje. Zašto muškarci i žene imaju različitu visinu glasa? Grkljen se kod dječaka u pubertetu ispupči i pri tome se glasnice izulje te glas postaje dublji. Tu promjenu nazivamo mutiranje. Djevojčice ne mutiraju, glasnice ostaju kraće, pa tako i žene imaju viši glas. Nabrojite loše navike koje je potrebno izbjegavati kako bi sačuvali zdravlje glasnica. Jednako kao što je pušenje i alkohol štetno za cjelokupno tijelo, tako su ove navike štetne i za glasnice. Deranje i vikanje može upaliti glasnice, a one će se tada teže pravilno zatvarati. Nedostatak vlage također utječe na pravilno vibriranje glasnica. Zato je potrebno prilikom duljeg pričanja piti vodu u gutljajima kako bi se glasnice vlažile. Hvala na pozornosti i pozdrav do sljedeće video lekcije.